Odlazimo sada ponovno ispred Zagrebačke zatvorske bolnice gdje će biti smješten trostruki ubojica iz Splita. Tamo je kolega Boris Mišević. Borise, je li Filip Zavadlav stigao u Zagreb? Prema mojim informacijama, oko 22 sata bi Filip Zavadlav trebao biti dovezen ovdje u Svetošimunsku bolnicu u Zagrebu. Ovdje može biti teoretski, dakle, svih 30 dana, ako liječnici ovdje procjene da je psihički i fizički zdrav, onda bi prema pravilima trebao biti vraćen nazad u Split. Branko Šerić, koji će ga zastupati, mi je rekao da on želi izbjeći taj scenarij jer se boji za njegovu sigurnost u splitskom zatvoru, tako da će onda inzistirati, ako bude bio pušten ovdje iz zatvorske bolnice, da ga se prebaci u zagrebački zatvor u Remetincu. A dok čekamo zapravo ovdje da on dođe, razgovaramo sa psihijatrom Antom Bagarićem, koji ima jako puno iskustva u vještačenju sličnih situacija. Nijedna nije bila ovakva, ali slični. Dakle, evo da vas pitam, kakav je profil, o kakvom se profilu čovjeka ovdje radi koji je počinio ovaj zločin? Pa teško je reći, u stvari nemoguće, bit će potrebni brojni dani, brojna psihijatrijska ispitivanja, istraživanja, tretman njegov da bi se onda utvrdilo o kakvom se profilu radi. Prema ono što smo sada vidjeli, prema informacijama, počinjenju dijela i tako. U slučaju ovakva dijela ostavljaju, evo to se vidi, cijela država je sa pravom osjetljiva na to, traži odgovore, traži brze odgovore. U svakom slučaju postoji ovako jedna površna ideja, laička ideja da takve osobe su mirne, cool, lako to naprave i poslije toga se osjećaju dobro. To nije istina i to nije moguće. Svaka osoba kad je suočena, kad je akter ovog događaja, bilo kao žrtva ili bilo kao nasilnik, bilo kao počinitelj, u njezinom emocionalnom svijetu se dešavaju vrlo burne promjene. Bez obzira na one snimke gdje ona onako hladnokrvno hoda sa puškom, ide nogu pred nogu nakon što je izvršio zločin, želite reći da nije bio smiren u tom trenutku? Nije bio smiren i za to imamo i dokaze, dakle da je, koliko sam ja čitao, danas ga je pogledao psihijatar koji je procijenio da on raspravno nesposoban, dakle da je toliko oštećen, da je toliko njegovo mentalno stanje poremećeno da on ne može pratiti niti sudski postupak. Dakle, očito je da ta krizna reakcija koja se javila kod njega da je najjačeg mogućeg intenziteta, da se on nalazi u lošem psihičkom stanju, te su odredili i njegovu hospitalizaciju u psihijatrijskoj bolnici. Se vratimo malo na trenutak izvršenja zločina. Što je čovjek u glavi kad, naravno, ne možemo točno znati, ali da li se može procijeniti što je čovjek u glavi u tom trenutku? Vi ste mi rekli malo prije početka razgovora da on zapravo podsvjesno i želi da ga se spriječi. Je li to blizu nekoj istini? Pa većina osoba koja osjeća nepravdu, koja osjeća, počinje se razvijati vrlo kod njih niz negativnih emocionalnih afektivnih stanja, sram, strah u prvom, dakle nekakva nesigurnost, i takve osobe često će posegnuti za oružjem, ali uvijek sa nekom idejom, trebao bi me neko spriječiti, ja sam ozbiljan, napravit ću to. On je kupio pušku, planirao je to? Planirao je to, ali malo kad je to vrlo hladna proračuna ta ideja, nego je uvijek postoji jedna labilnost, jedna ambivalencija, hoće li to napraviti, ali često, evo, kad već je oružje tu, nekakvo ponašanje žrtava može biti okidač da jednom osoba koja je to napravila da prijeti, da se obrani, da obrani svoje bližnje, često nekakav vanjski okidač odjednom dovede do ovih vrlo teških destruktivnih akcija. Koliko je okolina odgovorna zapravo za to što se dogodilo? Znamo Split, narkomilje i sve što je zapravo društveno bilo oko njega. On se pokušao nekako zapravo tu kao jedini u obitelji, prema informacijama koje imamo, koji je bio donekle normalan. Je li ga onda zapravo to društvo i to sve loše usisalo nazad s ovim? Pa sigurno se navodi tamo da je u obitelji bilo problema i sigurno to nije jedna dobra situacija za traženje pomoći, za zajedničko traženje rješenja. Sigurno onko, koliko danas znamo, da njegovo mikrookruženje nije bilo povoljno. Još samo da vas pitam za kraj, ova podrška koja se zapravo događa, koja je socijalni fenomen, 20.000 ljudi na Facebook grupi podržava čovjeka koji je ubio troje ljudi u smislu glorifikacije i idealiziranja njegovog postupka, jer smatraju da je ubio ljude koji su loši za društvo. Kako vi gledate na to? Pa većina mojih kolega gleda negativno, ja gledam pozitivno na to. Ne zato da bi ga se glorificiralo, nego osobe te koje jesu. Dakle, društvo nema povjerenja u institucije koje su trebale uraditi posao i prave sami organizaciju i rješavaju problem. Ja nisam čuo da se u toj, možda postoji, ali nisam čuo da se potiču agresivne reakcije, idemo ga osloboditi, provaliti negdje, nego idemo mu platiti odvjetnika u institucijama, ga štititi, a osim toga ima
jednu važnu ta grupa, što je važno za cijelu zemlju. Koliko sam ja vidio, iskazi te grupe su da ne volimo dilere, borimo se protiv njih, uvijek ćemo se boriti protiv njih. Dakle, ja ne vidim u toj grupi da su bile poruke slavimo ubojice, nego ne slažemo se sa kriminalcima, želimo se boriti protiv kriminalaca. Ja sam tako razumio tu grupu. Hvala lijepa na vašoj analizi. Evo, bilo je i poruka iz te Facebook grupe da će se ovdje doći zapravo dočekati Filipa Zavadlava. Evo, koliko sada vidimo ovdje, osim TV ekipa, nema nikoga. Borise, hvala tebi i gostu.